Dobar dan, poštovani gledaoci. Početak ove sedmice biće obilježen padavinama, niskim temperaturama i nestabilnim vremenom, što će poljuljati dojam da se nalazimo u sredini mjeseca aprila. Istočnu i centralnu Bosnu danas očekuje kiša, koja će biti praćena susnježicom. U višim područjima biće nešto više snijega. U nizinama će puhati umjeren sjeverni vjetar koji će doprinijeti osjećaju svježine. Temperatura od 7 stepeni u Sarajevu do 12 u Zvorniku. U regiji Sembirije i Posavine uglavnom kišovito. Blaga susnižica očekuje se samo u Doboju. I na ovom području će puhati sjeverac koji će slabiti kako dan bude odmicao. Živa u termometru neće prelaziti 12. podjok u Bijeljini. Slabljenje anticiklone će zapadu i sjeverozapadu donijeti zahlađenje uz prilično niske jutarnje temperature za ovo doba godine. Suho i vedro će biti samo u Velikoj Kladuši, gdje se ujedno očekuje maksimalna temperatura od 13 stepeni. U ostalim gradovima dnevna temperatura zraka iznosit će između 6 i 11. Za razliku od ostatka gradova u Hercegovini će danas preovladavati pretežno sunčano do umjereno oblačno vrijeme. Kiša je moguća samo u Gacku, gdje se očekuje najniža temperatura. Puhat će slab do umjeren vjetar južnog smjera. Maksimalna dnevna temperatura iznosit će 14 stepeni u južnijim gradovima. U susjednoj Hrvatskoj je stabilno vrijeme bit će do srijede, kada su mogući prolazni proljetni pljuskovi. U Srbiji naredna 3 dana promjenjivo vrijeme. Od gradova se izdvaja Novi Sad u kojem su od sredine sedmice moguća sunčana razdoblja. U ostatku regije slične vremenske prilike. Najstabilnije će biti u Ljubljani i Beču. Toliko vremenu. Hvala na pažnji i ostanite uz program Oben televizije.